Na 8. sjednici Čakovečkog gradskog vijeća gradonačelnica Ljerka Cividin i vijećnik je obavijestila o aktualnim radovima i investicijama koje su pokrenute na području grada, a koje su od posebnog interesa za građane. Počeli su radovi na uređenju pješačko-biciklističke staze u ulici Ivana Gorana Kovačića, koja će konačno ovu prometnicu učiniti sigurnijom za pješake i bicikliste, ali i riješiti prijelaz preko sjeverne zaobilaznice. To su prvi u nizu radova koji će početi ove građevinske sezone. Uskoro počinje i nastavak radova na uređenju Prvomajske ulice u Mihovljanu. Provodi se javna nabava za montažni rotor u Preloškoj ulici. Postavljene su kamere za nadzor prometa u Ivanovcu i Novom selu Rok. U nabavi je javna rasvjeta u ulici Međimurskih branitelja. Uređuje se društveni dom u Slemenicama, a potpisani su i ugovori za izradu projektne dokumentacije za rekonstrukciju raskrižja ulica Globetka, Braće Graner i Športske ulice, kao i za rekonstrukciju raskrižja ulice doktora Rudolfa Štajnera i Sajmišne, rekla je gradonačelnica u uvodu. Vijećnici su jednoglasno usvojili izvršenje proračuna grada Čakovca za prošlu godinu. Ono što je najbitnije za početak, to je da se pred vijećnicima nalazi izvršenje proračuna grada Čakovca za prošlu godinu. Nažalost, manjak prihoda u gradskoj blagajni iznosi nešto više od 7 milijuna kuna. Iako je minus u gradskom proračunu manji nego što je bio krajem 2020. Dakle, uspjeli smo smanjiti minus za 2 milijuna kuna, što smatram da nije malo, i ako nastavimo tim tempom, doći ćemo na zelenu granu koja nam je nužno neophodna za normalno funkcioniranje i financiranje svih ostalih investicija. Ipak je minus još velik i golemo opterećenje za normalno funkcioniranje samog grada. Kod donošenja proračuna donijeli smo odluku o sukcesivnom smanjenju minusa, ali nažalost ova razlika u završetku 2021. godine odnosi se na obveze grada u ovoj godini, tako da je pred nama donošenje novog rebalansa, dakle izmjena i dopuna plana proračuna za 2022. godinu, gdje će se morati uvrstiti i ova razlika minusa. Vijećnici su izglasali i izmjene i dopune odluke o komunalnoj naknadi kojom se reguliraju kategorije koje su obveznici ili djelomično ili potpuno oslobođeni plaćanja ove naknade. Usvojeno je i izvješće o izvršenju programa građenja komunalne infrastrukture i programa održavanja u prošloj godini, kao i izvješća ustanova kojima je grad Čakovec osnivač, dječjih vrtića Cipelica i Cvrčak, knjižnice Nikola Zrinski i Pučkog otvorenog učilišta Čakovec, te javne vatrogasne postrojbe. Izvješća pokazuju kako su ustanove poslovale pozitivno, osim knjižnice i čitaonice Nikola Zrinski Čakovec, no ona je manjak iz prethodne pokrila viškom iz 2020. godine, tako da je na kraju i njihov rezultat pozitivan. Po novom uvodi se koeficijent namjene za poslovni prostor koji koriste neprofitne organizacije. Od oslobađanja plaćanja komunalne naknade izuzimaju se institucije socijalne skrbi, s obzirom da je na taj način reguliran i zakon, a kao potpuno oslobođenje od plaćanja komunalne naknade za objekte koje imaju humanitarne ili neprofitne djelatnosti, na primjer kao gradski Crveni križ. Odluka i dalje predviđa potpuno ili djelomično oslobođenje obveza plaćanja komunalne naknade za staračka domaćinstva na području grada Čakovca. Na sjednici je usvojena odluka o dodjeli javnih gradskih priznanja koja će se dodijeliti na svečanosti povodom Dana grada posljednjeg petka u svibnju. Komisija za javna priznanja predložila je dodjelu godišnjih nagrada za obrazovanje Ekonomskoj i trgovačkoj školi Čakovec povodom 100 godina postojanja, za udruge svim veteranima Domovinskog rata i Međimurja povodom 30. obljetnice oslobođenja Međimurja od prisustva Jugoslavenske narodne armije 1991. godine, za zdravstvo i socijalnu skrb udruzi slijepih Međimurske županije povodom 70 godina rada, dok za sport Atletskom klubu Međimurje povodom 25 godina postojanja. Nagradu za životno djelo dobivaju Franjo Flac i Miljenko Milović, a zlatnik grb grada Čakovca zadruga Humana Nova i dr. Andrej Pal. Po prvi će se puta dodijeliti i nagrada Adam Zrinski za mlade, koja će pripasti Fotokino klubu Ivanovec.